XRP zajednica u svijetu pada u euforiju zbog ovog što ću vam pokazati. Možda ste zakačili vijest, možda niste, međutim čini se da Ripple misli ozbiljno i da je povukao neke ozbiljne poteze. Ja sam malo povezao konce za vas i sad ću vam pokazati odmah o čemu se ovdje radi i zašto je ova priča potencijalno velika, velika, velika za Ripple, za kripto budućnost, za XRP i tako dalje. Ovako, idemo korak po korak. MoneyGram, ne znam da li, ste, da li znate za MoneyGram, vjerojatno ste čuli za Western Union, međutim MoneyGram je jedan veliki svjetski gigant koji radi iste stvari, transferi novca, ono kad vam tetka šalje novac iz Njemačke, Austrije, Švicarske, Australije i tako dalje, pa pošalje preko Western Uniona ili MoneyGrama. E ovako, taj MoneyGram ima 47 milijuna ljudi ove godine koji su koristili ovu platformu. Samo ove godine. Isti taj MoneyGram postoje na 347 tisuća lokacija. Idemo se vratiti malo natrag. 2019. godine Ripple je kupio 30% MoneyGrama. To vjerojatno ne znate. 2019. nakon dvije godine upetljao se SEC i jednostavno zbog nekih zakona o vrijednostnim papirima, udjeli uamo tamo, oni su morali izaći iz MoneyGrama. Znači, 2021. godine Ripple se povlači iz Manigrema svojih 30 posto i tada su jedni i drugi izjavili da se nadaju da će jednom u budućnosti opet surađivati idemo dalje. Sad je 2022 godina idemo u brazil brazil ima 214 milijuna stanovnika čisto da znate koliko je brazil velika zemlja 214 milijuna u brazilu uh, manigrem posluje na tisuću lokacija na tisuću mjesta u Brazilu možete koristiti njihove usluge, slat novac, primat novac i tako dalje. Moneygram je objavio prije 48 sati da lansiraju MGO platformu Moneygram online i u svojoj objavi nigdje nisu spomenuli Ripple, nigdje nisu spomenuli da ništa da surađuju s njima, ništa znači. Ali objavili su veliku vijest Moneygram, on, MoneyGram online da kreće sustav za slanje izbjegavajući ovih tisuća lokacija, možda u budućnosti da izbjegnete i ovih 347 tisuća lokacija, da ovih 47 milijuna ljudi u buduće može koristiti nakon Brazila i u svim zemljama, MGO sustav za slanje, a sada dolazimo do najzanimljivijeg detalja. Cijelu tu platformu za njih je izgradila kompanija Frente, Frente Coretora, kompanija koja usko surađuje sa riplom. Da li je Ripple ovdje odradio sve za njih preko ove kompanije da izbjegne sek dok sve traje postupci i tako dalje, da li Ripple vuče konce i dalje, da li imamo u tajnosti suradnju Ripla i MoneyGrama opet, to je pitanje koje mnogi postavljaju. A ja sam danas imao najdražeg gosta u studiju, pričali smo malo o štednji i investiranju, pogledajte svakako ovaj video, a mi se vidimo uskoro već u idućem. Veliki pozdrav!